Postoji trenutak tišine koji prethodi svakom nebeskom šapatu. Trenutak u kojem vrijeme staje, a duša zadrhti jer osjeća da nešto veće dolazi. Tako je bilo i s Padre Piom, čovjekom obilježenim ranama Kristovim, čovjekom koji je hodao ovim svijetom, ali s pogledom stalno usmjerenim prema vječnosti. No ono što mnogi ne znaju jest da su postojale poruke koje nije izgovorio naglas, riječi koje su ostale zapisane u dnevnicima, šaptane ispovjednicima, povjerene duhovnim sinovima u kasnim noćnim satima, dok su koraci anđela odjekivali hodnicima samostana u San Giovanni Rotondu. Među tim riječima nalazimo jednu poruku koja se ponavljala poput zvona koje upozorava, ali ne plaši. Poruka djevice Marije, upućena ne samo Padru Piju, već cijelom čovječanstvu. Bit će kušnja, rekla mu je, koja će doći ne kao kazna, nego kao pročišćenje. Pio je bio vidjelac, ali ne poput ostalih. On nije tražio viđenja, ona su dolazila k njemu. Njegov dar nije bio samo u stigmama koje su ga pekle danju i noću, već u njegovoj sposobnosti da vidi duše, da osjeti nevidljivo, da razgovara s onima koji su već prošli prag smrti. I upravo je tim duhovnim očima vidio što dolazi. Val tame koji neće doći izvana, nego iznutra. Iz srca čovjeka koje je zaboravilo kome pripada. Prva upozorenja djevice počela su dolaziti tijekom njegovih molitvenih ekstaza, koje su znale trajati satima. Subraća bi svjedočila kako bi iznenada stao, lice mu se promijenilo, a iz njegovih usana izlazile su riječi kao da odgovara nekome tko nije prisutan, barem ne fizički. Kad su ga kasnije pitali što je vidio, odgovarao bi šutnjom. Ponekad su mu suze tekle niz lice. Ponekad bi samo rekao majka plače. Jednom je prema svjedočanstvu brata Pelegrina Padre Pio u suzama izgovorio: ona me molila da molimo više. Rekla je da čovječanstvo ide prema ponoru jer više ne zna slušati tišinu. Traži znakove, a odbija istinu. Dolazi kušnja, ali ne za nekoliko, već za sve. U svojim pismima duhovnim kćerima, osobito Rafaelini Čerase, Pio koristi enigmatične izraze. Govori o noći koja će se spustiti, o duhovnom potresu, o prozoru milosrđa koji će se zatvoriti ako čovjek ne odgovori. On ne spominje konkretne datume, ne koristi senzacionalizam. Sve što govori ima ton tuge, ali i nade. Jer iako dolazi kušnja, dolazi i prilika. Prilika da se čovjek vrati, da klekne, da pogleda prema nebu i ponovno izgovori: Oče, zgriješio sam. Ali ono što ga je najviše boljelo bilo je ravnodušje. Govorio je: Gospodin oprašta, majka opominje, ali ljudi više ne slušaju, otvrdnuli su srca, zatvorili oči, izrugali se onome što je sveto. Jednom kada je bio upitan o trećoj tajni Fatime, Padre Pio je samo rekao: zar mislite da će majka govoriti, a da njezine riječi budu uzalud? Sve što je rekla već se događa, ali ljudi gledaju, a ne vide. Slušaju, a ne čuju. Tada je spomenuo nešto što je zbunilo čak i njegove najbliže. Rekao je da će doći vrijeme kada će se čuti laž kao istina, a istina kao hereza. U tom vremenu, vremenu kušnje, mnogi će se povući, mnogi će šutjeti iz straha, a oni koji progovore bit će ismijani, otpušteni, možda i progonjeni. To nije bio govor politički. To nije bila analiza događaja. To je bila vizija duhovne tame. Tame u kojoj se gubi razlikovanje dobra i zla, u kojoj se prestaje vapiti za milošću jer čovjek više ne vjeruje da mu je potrebna. Još je snažnije bilo ono što je uslijedilo. Viđenje koje je, prema svjedočanstvima, podijelio s nekoliko braće neposredno nakon mise u rano jutro. Rekao im je: vidim zemlju prekrivenu pepelom, ljude koji hodaju kao da su slijepi, crkve zatvorene. Ipak među svima njima svijetli jedno srce, srce majke. Tko se skrije u njezino bezgriješno srce, neće biti izgubljen. U tom trenutku jedan od braće ga je upitao: Padre, hoće li to biti kraj? A on je samo odgovorio: ne kraj, početak čišćenja. Kušnja o kojoj govori djevica nije apokaliptična slika iz filma. To nije kraj svijeta u vatri i dimu. To je kušnja savjesti, bitka srca, suočavanje s istinom koju smo pokušali ignorirati, da bez Boga ne možemo ništa.
da bez milosti ostajemo samo prah. Ona dolazi kao tišina, koja će pokucati na vrata svakog srca. I bit će trenutak kada će svatko morati odgovoriti hoću li otvoriti ili ću ostati u mraku. Padre Pio nije govorio da se bojimo, govorio je da se pripremimo. I to pripremom koja ne uključuje paniku, već obraćenje. Iskreno, tiho, danas. Jer, kako je znao reći, ono što dolazi ne treba se bojati, nego dočekati s krunicom u ruci i vjerom u srcu. A možda je najdublja njegova rečenica izgovorena jednoj mladoj redovnici, koja ga je pitala kako prepoznati dolazi li ta kušnja, bila ova: kad vidiš da ljudi više ne govore s Bogom, već sa sobom. Kad ljudi počnu graditi tornjeve slave, a zaborave križ. Kad tišina postane neprijatelj, a istina smetnja, tada znaj, majka je već na putu. I zove, i plače, i moli za sve nas. Jer kušnja nije Božja osveta. To je posljednji poziv na buđenje. I tko ga čuje, još nije kasno. Jer Gospodin, kako reče Pio, čeka i posljednjeg izgubljenog sina. I kada ga ugleda da se vraća, ne pita gdje je bio, nego trči mu u susret. Kada govorimo o kušnji koja dolazi, ne govorimo o nečemu dalekom, apstraktnom ili mitološkom. Govorimo o stvarnosti koja se već tiho uvlači u svakodnevni život, neprimjetno poput sjene koja se rasteže s padom sunca. Padre Pio je, prema svjedočanstvima mnogih, bio jedan od onih rijetkih duša koji su već tada vidjeli što se sprema. Ne s očima straha, već očima duha. I ono što je vidio nije bilo ugodno, ali je bilo istinito. Govorio je o 3 fazama velike kušnje, svaka dublja od prethodne, svaka usmjerenija na srž ljudskog bića. Nije to bio rat između država, nego rat između svjetla i tame unutar samog čovjeka. Prva faza, gubitak svetoga. Padre Pio je bio potresen kada je vidio kako vjernici počinju gubiti poštovanje prema presvetom. Spominjao je s tugom u glasu kako ljudi više ne kleče pred presvetim, kako pričest uzimaju mehanički, bez svijesti da primaju samoga Krista. U jednom trenutku je rekao, bit će vrijeme kada će tabernakuli biti puni, a srca prazna. I dodao, u crkvi će se govoriti o ljubavi, ali bez križa, o miru, ali bez pokajanja, o zajedništvu, ali bez istine. Ta prva faza već je počela, još u njegovo vrijeme. Osjećao je kako svijet duhovno drhti, ali se pravi da je siguran. Vidio je kako se svetinja banalizira, kako se istina relativizira. Svetinja, rekao je, više neće biti mjesto tišine, već platforma ega. Druga faza, zbunjenost između dobra i zla. Ovo je bila najopasnija faza, prema njegovim riječima. Ne zato što će zlo prevladati, već zato što će se prerušiti. Govorio je, doći će vrijeme kada će ljudi činiti zlo, misleći da čine dobro. I oni koji se trude ostati vjerni, bit će prozvani fanaticima. Padre Pio je doživio progon i nerazumijevanje čak i od vlastite crkve, ali je šutio, trpio, molio. Govorio je, sve mora proći kroz vatru, i duše i istina. Vidio je kako će istina postati teret, a laž ugoda, kako će ljudi birati ono što im zvuči lijepo, a odbacivati ono što ih poziva na promjenu. Jednom je u ispovjedaonici rekao mladom svećeniku, doći će dan kada ćeš birati istinu koja boli ili laž koja godi. Tada ćeš znati tko si. U ovoj fazi kušnje najteže neće biti prepoznati zlo, nego se oduprijeti zovu komfora, zovu samodostatnosti. I zato je Padre Pio neprestano pozivao na ispovjed, na molitvu, na svakodnevni ispit savjesti. Jer znao je, tko ne pozna sebe, lako upada u mreže tame. Treća faza, tišina Boga. Ova faza je najtiša, ali i najdublja. U njoj nema velikih znakova, nema glasnih upozorenja. Samo tišina, suhoća, osjećaj napuštenosti. Padre Pio je prošao kroz to osobno, duhovnu tamnu noć. Mjesecima nije osjećao Božju prisutnost, iako je svakodnevno slavio misu, ispovijedao, trpio rane. Govorio je, duša tada mora voljeti bez osjećaja, vjerovati bez dokaza, nadati se bez utjehe. U toj trećoj fazi kušnje, prema njegovim riječima, mnogi će napustiti molitvu jer neće osjećati ništa.
Mnogi će napustiti crkvu jer više ne doživljavaju prisutnost. A zapravo će to biti najdragocjenije razdoblje, jer Bog tada pročišćava ljubav, odvajajući one koji ga traže zbog koristi, od onih koji ga ljube radi njega samoga. Padre Pio je rekao, kad se čini da je Bog najdalje, tada je najbliže. Samo skriva lice da bi vidio od koga traži srcem. U tom vremenu, kaže on, najvažnije je ostati vjeran, ići na misu, moliti krunicu, biti blizu sakramenata. Ne zbog osjećaja, nego iz ljubavi, jer ljubav, prava ljubav, ne ovisi o osjećajima. Tijekom jednog osobnog viđenja, Padre Pio je vidio djevicu kako plače nad svijetom. Rekla mu je, mnogi će tada reći da sam šutjela, ali ja sam neprestano govorila. Samo me nisu željeli čuti. Taj trenutak duboke tišine, kada Bog dopusti duši da luta, to je zapravo milosrđe, jer tada čovjek otkriva koliko mu Bog stvarno znači. I oni koji tada ustraju, bit će ojačani za zadnje dane kušnje. Padre Pio je bio svjestan da mnogi neće izdržati. Nije ih osuđivao. Molio je za njih, postio, prinosio svoje patnje za one koji su izgubili vjeru. Jer znao je, nije njihova slabost problem, nego njihova oholost. Gospodin, govorio je, ne odbacuje grešnike, odbacuje one koji misle da nisu grešnici. U tim danima kušnje, rekao je, najvažniji bit će oni mali, skriveni molitelji, starice s krunicom, djeca koja šapuću Zdravo Mario prije spavanja, muževi koji se ujutro prekriže, žene koje opraštaju, oni tihi sveci svakodnevice. Njihova će vjernost održati svijet. Rekao je i ovo, bit će trenutaka kad će izgledati da je sve izgubljeno. Crkve prazne, srca hladna, svijet bez Boga. Tada će, baš tada, započeti svitanje. Padre Pio nije govorio da bježimo. Nije pozivao na skrivanje, niti na bijeg u osamu. Govorio je da ostanemo čvrsti, da budemo znak, da svojim životima budemo proroci tišine, jer kušnja ne dolazi da bi uništila, dolazi da bi pročistila. I to je nada da ova kušnja nije kraj, nego milosni trenutak, povratak, šansa, za sve one koji još kucaju na vrata milosrđa. U trenucima najveće tame, kad se čini da je nebo zaboravilo zemlju, uvijek se pojavljuje ona tiha, nenametljiva prisutnost, majka. Djevica Marija, kako ju je Padre Pio nazivao, naša posljednja nada, nije nikada prestala bdjeti nad svojom djecom. U trenucima osobne kušnje, ali i onih koje pogađaju čitavo čovječanstvo, ona je ta koja ne napušta, koja ostaje i kada svi drugi odlaze. Padre Pio je znao, svaka kušnja, ma koliko bila teška, ima izlaz. Ali izlaz se ne nalazi u snazi, ni u znanju, ni u moći. Nalazi se u predanju, u povratku, u povjerenju u bezgrešno srce Marino. Govorio je da će posljednja bitka čovječanstva biti duhovna, ali i da će pobjeda već biti osigurana u srcima onih koji ostanu uz nju. U svojim posljednjim danima, iscrpljen bolovima, s ranama koje su krvarile danju i noću, Padre Pio bi tiho izgovarao, Majko, majko, ne ostavljaj nas. I svaki put kada bi netko došao s pitanjem o budućnosti, o strahu, o svemu što dolazi, nije odgovarao analizama, već pozivom, moli krunicu, vrati se Mariji, ona će te voditi. Ono što se često zaboravlja jest da Gospodin nikada ne šalje kušnju bez milosti. I upravo je Marija ta milost. U vremenu kada riječi gube značenje, kada istina postaje relativna, kada se i najvjerniji pitaju gdje je Bog, ona ostaje majka koja nas okuplja, podsjeća, podiže. Njezin poziv nije optužba, već molba. Ne viče, već šapuće. I upravo u toj blagosti leži njezina snaga. Padre Pio je jednom rekao, onaj tko se drži Marije ne može propasti. I zato je neprestano poticao na pobožnost njezinu bezgrešnom srcu. U vremenu kušnje, to srce je utočište. Ne geografsko mjesto, već duhovna luka. Prostor gdje nema osude, ali ima istine. Gdje se čovjek može ogoliti pred Bogom i reći, više ne mogu sam. Zanimljivo je kako su mnogi koji su doživjeli obraćenje u San Giovanni Rotondu posvjedočili da nisu najprije osjetili Božji sud, već Marijinu prisutnost. Kao da je ona bila prva ruka koja ih je dodirnula, prvi glas koji ih je pozvao natrag, a tek potom Isusova milost koja obnavlja sve.
Danas, kada čovječanstvo ponovno luta, kada se čini da sve što je sveto postaje predmet ismijavanja, poruka Padre Pija odzvanja snažnije nego ikada. Ne bojte se onoga što dolazi ako ste s njom. Ona će vas zakloniti svojim plaštem. Ona će vam pokazati svjetlo kada oči više ne vide. I ne radi se samo o osobnoj pobožnosti. Radi se o odluci. Svakodnevnoj. Jer kušnja neće doći kao jedan veliki događaj, već kao niz malih trenutaka u kojima biramo između svjetla i tame, istine i laži, Boga i ega. U tim trenucima tko se sjeti zazvati Mariju neće ostati sam. Padre Pio nas je učio da ništa nije izgubljeno dok postoji molitva. I zato je predlagao, ujutro neka prva riječ bude Majko. Prije spavanja neka zadnji dah bude hvala ti. I tijekom dana kad god zadrhtiš, kad osjetiš da te strah želi progutati, samo šapni. Mario, vodi me. Krunica nije samo pobožna praksa. To je lanac svjetla u noći. To je oružje u ruci djeteta koje zna da nije samo. I u kušnji to je most između tame i nade. Oni koji ostanu vjerni toj jednostavnoj svakodnevnoj molitvi, koji usprkos svemu i dalje šapću zdravo Mario, postaju svjetionici za druge. I možda baš tvoje tiho da u srcu, tvoje jedno otkucano amen, tvoje jedno klečanje kad nikoga nema, možda baš to spašava ne samo tebe, već i svijet. Jer kušnja nije kraj, ona je pročišćenje, a nakon nje dolazi zora, dolazi novo čovječanstvo, očišćeno, ponizno, vjerujuće. I na tom putu Marija nas vodi za ruku. Njezina prisutnost nije samo utjeha, ona je kompas. I kada sve drugo utihne, kad nestanu sve sigurnosti ovoga svijeta, tko ima nju, ima sve. Zato te sada pitam, ne kao pripovjedač, nego kao brat u vjeri. Jesi li spreman prepustiti joj svoje strahove, svoju budućnost? Jesi li spreman živjeti ne u panici, nego u predanju? Jer kako reče Padre Pio, s Marijom i križ postaje svjetlo. Bez nje i dan postaje tama. Ako je ova poruka dotaknula tvoje srce, ako osjećaš da te poziva na nešto dublje, na povratak, na mir, pozivam te da ostaneš s nama na ovom putu. Pretplati se na kanal, podrži ovaj sadržaj jednim lajkom i ostavi komentar ispod. Kada si zadnji put u tišini zazvao Mariju? Kako ona vodi tvoj život kroz vlastite kušnje? Tvoj glas, tvoja riječ, tvoje svjedočanstvo, možda su upravo ono što netko sada treba čuti. Marija te čeka i nikada nije kasno odgovoriti.